podršku i glasovao je za njihovu poziciju, a ovi su ostali samo na 3 zastupnika poslije njihovih 125 i više zastupnika. To je ono na koji način narod može odgovoriti. Postoje u državi sudstvo, postoje u državi institucije koje trebaju braniti interese hrvatskih građana, ako one to ne rade, onda ih se mijenja na izborima. Poslije svakih izbora, one propuste koje su vlade radile prije, ako im ponovo birači daju podršku i ponovo izaberu, onda se nemaju pravo pitati što se to događa u ovoj zemlji, nego se trebaju pitati što se to događa s njima, s tim biračima. A sada nekoliko pitanja za naše predavače, ako neko ima. Dakle, ja bih ovako rekao, što se tiče možda naših odnosa između HDZ-a i HSP-a, oni u principu ne postoje. Dakle, mi kao stranka držimo se svojih, trudimo se držati i držimo se svojih principa, uvjerenja, ponašamo se oporbeno, HDZ čak niti ne traži potporu jer zna da nekim ozbiljnim stvarima i ozbiljnim razgovorima naš bi uvjet bio prvo da ne mogu. Tome ne možemo razgovarati, niti mi možemo podržavati onu vladu koja dijeli novce državnog proračuna na ovakav način. Dakle, to je samo jedan, naravno, od uvjeta. Što se tiče vjerojatno neke međunarodne zabrane nekih međunarodnih čimbenika ulaska HSP-a u izvršnu vlast, ja moram reći da što se nas tiče kao stranke, nas to niti u ovom trenutku, niti nakon sljedećih parlamentarnih izbora ne zanima. Dakle, nama nije bitan ulazak u izvršnu vlast. I to zbog toga što mi želimo u Hrvatskoj državi biti korektni. Ne želimo se odricati od temeljne nacionalne politike, što bi morali ulaskom u izvršnu vlast. Što ne znači da mi ne bi željeli iskoristiti svoju što snažniju, daj Bože, poziciju u Hrvatskom saboru i biti u mogućnosti utjecati na odluke vlade. Dakle, da vlada ne može bez nas i da mi možemo postaviti uvjete poput ovoga, recimo, da ne može se davati novce za ovakve stvari, niti da se može mijenjati Ustav na takav način da praktično Hrvatsku državu i hrvatski narod ostavlja bez budućnosti. To bi bili naši uvjeti i to mi želimo. Želimo imati što veću snagu i utjecaj kako bi mogli blokirati donošenje jednih takvih. Ulazak u izvršnu vlast nas uopće ne zanima, nego upravo takav jedan model utjecaja. Prema tome, međunarodna zajednica i svi ostali neka čine i govore što god žele, ali mi imamo ovu potporu. Bilo je još nešto. Bilo je čak i poruka iz međunarodne zajednice kako nije dobro da hrvatska vlada na bilo koji način ovisi o glasovima HSP-a u Hrvatskom saboru. I otuda i takav oblik medijskog pritiska prema, ne samo nama sad kao HSP u Hrvatskoj stranci prava, nego prema domoljubnim opcijama u Hrvatskoj. Dakle, neka druga domoljubna opcija jednako bi tako prošla, bila bi sustavno sotonizirana, medijski ili metodom koja sada postoji, maksimalno ignoriranja i zatvaranja medija, stvaranja dojma da tu jedna takva politička opcija ne postoji. To je sadašnji model ponašanja. Mi smo na njega pripremljeni, ali imamo i svoje. Ne damo se, imamo dobru organizaciju, žilavi smo, na godinu slavimo 150 godina postoji. A ne mogu odoliti, oprostite, da nešto ne kažem na ovu temu. Ne kao HDZ-ovac, osobito ne kao Sanaderov HDZ-ovac. Naime, nego kao promatrač. Kad sam spomenuo tu zabranu,
nigdje nikad niko nije napisao formalni dokument kojim se zabranjuje. Nego je Sanaderu usmeno rečeno sa HSP-om koalirati ne. Iako je do zadnjeg trenutka, sjećamo se, Sanader koketirao i dogovarao i Đapić mu bio povjerovao da će zajedno formirati vlast. Na Sanaderovim prevarama, o kojima sam mnogo javno govorio, osobito one prve 4 godine, i na kritici to je političke prevrtljivosti koju je Sanader do krajnosti doveo. HSP-u se u to doba, ja to kao promatrač sada govorim, pružila prilika, povijesna prilika, da zauzme onaj politički prostor koji je dotada zauzimao pred Sanaderovski HDZ. I u jednom trenutku na toj kritici HSP je došao, ako se ja dobro sjećam, približio se već negdje 20% biračkog tijela. Međutim, po mom mišljenju, to je moje osobno mišljenje kao promatrača, Đapić je napravio jednu nevjerojatnu stratešku pogrešku, što umjesto da se trudio pridobivati hrvatsko biračko tijelo na kritici te anacionalne, prevarantske politike, što se on počeo truditi za pridobivanje dopusnice nekoga izvan Hrvatske da dopusti Sanaderu da smije s njim koalirati. I onda je on počeo biti liberalniji od liberala, ljeviji od ljevičara, židovskiji od židova i tako dalje. Možda sam preoštar u kritici. Ali ja ovo dobronamjerno. I da je tad HSP u tom dobu ostao, dakle, usmjeren ka pridobivanju biračkog tijela, hrvatskog biračkog tijela, a ne pod svaku cijenu slikanje sa nekakvim kapicama, ja mislim da bi danas hrvatska politička scena izgledala drugačije. A ovo je moja dobronamjerna opaska i želio bih da sadašnje vodstvo HSP-a ne ponovi greške koje su nekad počinili. Dakle, ovo... A moram... Izvolite pa čemu. Mene zanima ovako, sve je podivno kako vi ste upozorili, govorite nama o tim problemima, o tome se niste nam rekli rješenja, to mene zanima rješenja, a prvo je osnovno, vi ste član predsjednika HSP-a i tako, ima 3-4 HSP-a. Kako da ste se vi različili, da se niste udružili? Zašto se naša, ajmo reći, intelektualna struktura ili intelektualna, kako bi nazvao, elita, da, se nije do sada, nakon tih svih zlonamjernih, evo što ste rekli kada se Sanader preuzeo vlast, zašto se nije udružila da se pokrene nekakav, ajmo reći, narodni bunt? Ne možete vi to riješiti ako nećemo, mi možemo sada ovo što ste vi rekli pričati ovdje danima, noćima o problemima. Ma to nažalost mi većinom, ja mislim, znamo, ali gdje su rješenja? Gdje su ti naši veliki intelektualci koji, nažalost, samo pričaju pojedinačno tamo, ovamo, zabavljaju nas ovako, da bude, nemojte se ljudima, ali zabavljaju nas, ali nema rješenja, niko ne nudi rješenja. Mislim, ja to želim, ja želim da neko nama pokuša reći rješenje. Odnovo ćemo morati uzeti oružje u ruke. Evo, hvala lijepo, pa mislim da ste otvorili jedno zanimljivo pitanje, a na određeni način upravo pred ovo predavanje uz kavicu smo gospodin Beljo i ja razgovarali i zapravo došli do jednog zajedničkog zaključka, ja bih rekao, jednog uvjerenja koji kod nas postoji na desnici, što ga osjećamo duboko mi kroz stranku, a to je odgovor na ovo vaše pitanje, zašto se desnica u Hrvatskoj ne okupi oko jedne političke opcije, zašto ima i više HSP-a i tako dalje. Mi smo neki dan potpisali sporazum sa dvije pravaške opcije, mi smo namjerno zajedničko izlaska na izbore. Želimo i u ovom trenutku biti otvoreni, ja bih rekao, cijelom tom hrvatskom domoljubnom političkom spektru. Mi smo, moram to reći, od desnice
jedina politička opcija koja je ulazila u Sabor i koja je